A šta vas je zakarala? Pa gledajte, Hrvati iz domovine su totalno isključeni iz procesa ovoga, ove tako demokracije, ovo je lažna demokracija. Imate milijone Hrvata vani, stotine tisuća imaju pravo glasa, drugo državljanstvo. I oni ne mogu glasati, nema dopisnog glasanja, zemlje trećeg svijeta imaju dopisno glasanje. A što je rekao ovaj pukovnik Kejo, naš bojovnik ovdje, to je namjerna sabotaža, oni ne žele te ljude ovdje. Jer oni su napravili ovih to lijevo desno krilo partije koji vlada ovdje u 45. godine, napravili, oni su stavili Hrvate izvan domovine u karantenu kao gubavci društveni. I bez tih ljudi, ako se ne uključe ovaj društveni poredak, njihov sredstva, mozak i njihove financije, propast će mirovinski sustav i to je tragedija. Četniku treba, odaju četnici po Vukovaru, Nepalci, njima ne treba ova viza, Hrvati izvan domovine, kao primjer Južna Amerika, trebaju vize da uđu u Hrvatsku državu. Neki čekaju 3 godine za državljanstvo. Pada natalitet, ljudi idu i iz Knina ovdje otišlo je tisuće, ovo izgleda kao grad duhova ovdje. Tisuće ljudi idu, ponavlja se isto ono što je bilo nakon 45. I taj odljev mozgova, ljudi trenirani, koji vole Hrvatsku državu, koji nose Hrvatsku državu u srcu, a ne ovi koji sad sjede u Saboru neki, ti vječni Tito Jugendi i ovi koji su tamo nasljednici i bivše partije, lijevo desno krilo partije, čima je Hrvatska država samo prčija. Oni nikad nisu voljeli ovu državu, ima i svaka Hrvatska država magnum crimen. To je samo gluma gore. Kad gledate one svojevke i nasljednike te kriminalne organizacije, ovo nije Hrvatska država za što su podnuli. Tisuće hrvatskih vojnika, prosječna dob 23 godine, imate spomenik ovdje. Zato nisu ginuli da se mi vratimo u treću Jugoslaviju. I ovo što se događa sad u Saboru, to izgleda meni kao onaj, kad je Isus izbacio one kockare iz hrama Božijeg, to trebamo mi napraviti. To može samo Hrvatska stranka prava koja ima pedigrej više od stoljeća. Opet ću ponoviti, u Austro-Ugarskoj, u staroj Jugoslaviji i ovih vremena zadnjih, do Oluje i nadalje. Ljudi čekaju državnotvornu opciju, a ne lijevo desno krilo partije. Opcija, mi smo tu, ali ja sam vam već rekao prije da u Hrvatskoj nikad ne izvršena lustracija, niti akademska, niti ova kadrovska. Po tome prava, stranka prava će koalirati, ako ljudi državno tvori, to ćemo vidjeti. S kima ćemo mi klub formirati? Prvo treba doći gore, ali ta riječ državnotvornost ima puno dimnih zavisa. I ako je prošlo 30 nešta godina toliko Domovinskog rata, svi smo se mi profilirali, ali spika neku harižu nego samo djela. Imamo ovdje čovjeka, ne, po mene ovdje čovjek koji je vodio u najtežim vremenima. Sad je lako se tamo busati u prsa gore, kada državu vode dezerteri i ovi je Tito Jugendi. Ali kad je trebalo biti tamo gdje je trebalo biti, njega sam vidio na svakom sastanku od tamo, kad je počela Oluja nadalje, sve operacije koje su trajale godinu dana, ali ovi sad, ove glave sad, koji su došli na vlast, ljudi su ginuli da sačuvaju njihove sine kure i kakvu težinu oni imaju među narodom. Šta mogu takve glave? Ako nisu vodili u ratu, kako mogu govoditi mir? To mogu samo pravaši. Što ja znam, poginule 700 pravaša. Oni vodi jednu od najelitnijih postrojbi u Domovinskom ratu. Pola Hrvata iz Bosne i Hercegovine je nestalo. Ljudi idu odavde, iće, ali ako vam isti kadrovi vode politiku od 45. godine, tu nema napretka. Jer te kriminalne komunističke kromozome su ostale. Oni ne mogu napraviti državu koju nikad nisu željeli. I u tom grmu leži zec. To je samo obmana, dimne zavise. Pa pogledaj našeg prezidenta, ko je ta glava? Tipični balkanski blefer. Ako ljudi to ne vide, onda zašto uopće izašli, ako do sad nismo se prosvijetlili, zašto uopće izašli na izbore? Koliko godina nama treba da se ovaj narod prosvijeti? Da vratimo Hrvate izvan domovine natrag, da izgradimo Hrvatsku državu za hrvatskog čovjeka. Evo, nije Evropa šta je bila, ljudi će se vratiti natrag, ali moramo prvo napraviti jedan remont institucija. Ne mogu po institucijama sjediti ljudi u sudstvu i drugim mjestima koji koče. Ta birokracija je socijalistička, 3 godine za državljanstvo, 10 godina građevinsku dozvolu. Tako se ne radi vani, ja sam radio pravosudne policiji, znam šta je zakon. Korupcija, oni ne mogu iskorijeniti korupciju.
jer oni su generatori te korupcije. Pogledajte, od SDP-a do HDZ-a, šta gledamo svaki dan? A mi smo mala država. To ima više kneza Drpislava nego cijelom Balkanu, ostatak Balkana. A mi smo postali, mi nismo Balkan, a su nas bacili s tim mentalnim sklopom na gubore Balkana. Samo čitajte novine. Nemamo mi, Hrvatska nema hrvatskih medija, mi nemamo, dobili smo Hrvatsku bez hrvatskog sadržaja. Imamo samo zastavu, himnu. I nama su dali spomenike da sjedimo ovdje i dajmo počast, to treba davati počast ovima bojbnicima, herojima, ali oni su ginuli, ne da imamo ovakvu državu. I mi možemo napraviti samo državu ako imamo prave državnotvorne kadrove. Državnotvorne. A ne ove oportuniste i ove uhljebe koji troše 110.000 kuna recimo na reprezentaciji, koji nikad nisu udjelili hrvatsku državu. To ću ponoviti. Ovi ljudi koji danas vode hrvatsku državu nisu tamo. Oni su tamo za svoje džepova, a ne da se napravi jedna funkcionalna državna država. Ne samo to, nego prvaši imaju i vani. Mi nismo insularno društvo. Imamo mreže vani sa ljudima s sličnim strankama. O to ćemo kasnije, kad dođemo u Sabor. Naprimjer, Baltičke republike, Poljska, Italija i druge zemlje u Europi. A što niko ne spomine ovdje, niko ne spomine ovdje taj svjetonazorski dio. Rodna disforija, kultura smrti. Komunizam je pobio 110 milijuna ljudi. Koliko se djece abortirao u majčinim utrobama svake godine? Milijone, milijone djece nestaje. I mi smo kršćani, ako mi to dopustimo ovdje, rodnu disforiju, sakačenje, genitalno sakačenje djece, hormonski tretmani, ovo nije kršćanska zemlja. Mislim, možemo, idemo u katakombe gdje smo bili tamo za vrijeme Rimskog carstva. Niko ove druge opcije, ove druge te divne zavise, druge stranke, neću po pojedincima, ali oni su dorasli svoju razinu nesposobnosti. Oni ne mogu stvoriti funkcionalnu državu. A niko ne govori o Istanbulskoj konvenciji, Marakeški sporazum, i oni će uvesti ovdje sve najgore što se događa sad na zapadu, abortus, eutanazija, kultura smrti, to će spriječiti pravaši, to ćemo im ispriječiti. Samo miru, jer ova glava nema putra u glavi pravaši, nikad nisu imali.